أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Drage učenice i dragi učenici, ja sam vjeroučitelj Senad Hevešević, a tema naše današnje lekcije su Islam i znanost, to jest kako Islam gleda na znanost. Tijekom današnje lekcije osnovni ciljevi su nam prvo naglasiti važnost znanosti u islamu, to jest mjesto koje znanost zauzima u islamu, zašto je naglašena važnost znanosti u islamu, kako se ponašamo prema znanosti i zašto je znanost kao takva važna u formiranju vjerske osobnosti. Da bi mogli ostvariti bilo koji od ovih ciljeva koje smo saželi u jednu prvu točku koju smo ovdje nazvali naglasiti važnost znanosti u islamu, da bi to mogli moramo prepoznati vjersku motivaciju u bavljenju znanošću. To jest, što je to u našoj vjeri što nas motivira na bavljenje znanošću, zašto je to važno za našu vjeru i u kojim vjerskim citatima pronalazimo inspiraciju za bavljenje znanošću. Vjerujemo da vam je vrlo poznata stvar kako je počela objava Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Ajeti čiji početak je naveden na prezentaciji ostali su vječna inspiracija svim učenjacima i učenjakinjama u traganju za znanjem. Muslimanke i muslimani kroz brojna stoljeća učili su, čitali, tražili znanje, ulagali ogroman trud u upoznavanje sebe, upoznavanje svijeta, upoznavanje svega onoga što je uzvišeni Allah Đelešanuhu stvorio. Govoriti o islamu i znanosti, a ne spomenuti navedeni početak objave, bilo bi jednostavno rečeno manjkavo. Ako suvremeno znanje zamislimo kao dvije strane, kako se to najčešće dijeli, na jednoj strani imamo prirodne nauke, a na drugoj društvene nauke, mi možemo reći da su obje strane podjednako važne u islamu. Potrebno je naglasiti, koji god životni put da odaberemo, čime god se budemo željeli baviti, kad god budemo razmišljali o znanju, najvažnije je da se vratimo na sami početak, a to je motivacija i inspiracija koju nude riječi uzvišenog Allaha Đalešanuhu, iqra bismi rabbikel lazi halak, ili u prijevodu, čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara. Ovo je samo prvi ajet sure Alek, a vjerujem da ste u ranijim godinama učili i ostale ajete koji čine prvih pet ajeta objave koju je Allah Đalešanuhu uputio preko Meleka Džibrila Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Uzvišeni Allah Đelešanuhu je onaj koji je podario razum čovjeku. On nam je dao um, mozak, on nam je dao mogućnost učenja, dao nam je mogućnost spoznaje. Najbolji način da mu pokažemo zahvalnost na tom daru, na toj blagodati je učenje, čitanje i korištenje stečenog znanja na korist cijelom čovječanstvu, a sve to, kako smo već rekli, u ime gospodara tvoga koji stvara. Primjećujete da je Allah Đalešanuhu ovdje sebe opisao kao onoga koji stvara. To nam je posebna motivacija u učenju, jer učenjem razumijevamo svijet oko sebe, to jest razumijevamo čudesne načine postojanja i razumijevamo čudesne načine stvaranja kojima je Allah Đalešanuhu ukrasio ovaj svijet. Kako smo i naveli, kroz stoljeća brojni su muslimani i muslimanke inspiraciju za znanost izvlačili iz Kur'ana, to jest temeljili su svoje bavljenje znanošću na vjeri kojoj su pripadali. Ako bi izdvojili samo nekoliko imena, mogla bi to biti imena koja smo naveli na prezentaciji. Ova imena blistave su zvijezde povijesti znanosti na svjetskoj razini. Uzmimo samo nekoliko primjera. Ime Ibn Sina ili latinizirani naziv Avicena, neizostavno je ime u povijesti medicine. Njegov doprinos je nevjerovatan i kroz stoljeća njegova su djela bila udžbenici po kojima su širom svijeta liječnici učili,
i radili. Ibn Haldun je ime osobe koja je začetnik znanosti koju danas zovemo sociologija. Doprinos havarizmija matematici je nevjerovatan. On je praktički začetnik algebre ili izumitelj algebre. On je začetnik onoga što mi danas učimo i razumijevamo kroz jednadžbe, na primjer. Ibn Rushd ili Averroes je osoba koja je prenijela, razumjela, protumačila i nadogradila Aristotelovu misao, te je poznavanje filozofije kao znanosti bez upoznavanja sa likom i djelom Ibn Rushda izuzetno manjkavo. Sve navedeno nam pokazuje raznolikost znanosti kojima su se bavili muslimani i u kojima su dali ogroman doprinos. Brojni su dokumentarni filmovi koje možete pronaći na internetu s ovom tematikom da se detaljno upoznate s doprinosom muslimana. Pokušajte pronaći neki takav dokumentarni film da bi ga zajedno pogledali u razredu. Ipak, nasuprot tako blistave povijesti, postoji ne tako blistava bliža prošlost i gotovo pa možemo reći i sadašnjost. Naime, posljednjih nekoliko stoljeća muslimanski svijet nije imao značajniji doprinos suvremenoj znanosti i gotovo možemo reći da su muslimani bili samo korisnici suvremene znanosti. Ipak, postoje naznake buđenja i promjene trenutne situacije, te se imena muslimanskih znanstvenica i znanstvenika sve češće pojavljuju u pričama oko nevjerojatnih otkrića koja pomažu ljudima širom svijeta, olakšavaju bolesti bolesnima, popravljaju kvalitetu života brojnim ljudima širom svijeta. Zapitaj se, tko zna, možda si baš ti znanstvenik ili znanstvenica kojeg ili koju čekaju nevjerojatna otkrića u životu kojima ćeš pomoći ogromnom broju ljudi. Na tom putu, neka gore navedeni ajet bude stalna inspiracija. Allah će na visoke stepene uzdignuti one među vama koji vjeruju i kojima je dato znanje, a Allah dobro zna ono što radite. 11. ajet iz sure El-Fatir. Neka na tom putu ka znanosti ovaj ajet bude stalna inspiracija. Logično je pri samome kraju postaviti pitanje, a zašto je znanost bila tako razvijena među muslimanima? Što je još, pored vjerskih tekstova, bila neka vrsta motivacije i što je muslimane i muslimanke usmjeravalo ka bavljenju znanošću? Jedan od indirektnih razloga zašto je znanost u muslimanskoj prošlosti bila jako razvijena je taj što je obredoslovlje, ibadat, to jest namaz, post, hadž, bajrami, sve to u islamu je usko povezano sa znanstvenim dostignućima. Naime, ljudi na arapskom poluotoku oduvijek su bili upućeni u zvijezde i koristili su ih za navigaciju pustinjom, ali pojavom islama važnost astronomije je dobila sasvim drugi značaj. Određivanje pravca kible u namazu, na primjer, zahtijevalo je znanje o veličini i obliku zemlje. Najbolji astronomski umovi muslimanskog svijeta su dali nemjerljiv doprinos u uređivanju karata i dijagrama po kojima se mogao odrediti pravac kible sa bilo koje tačke u islamskom svijetu. Korištenje takvih preciznih dostignuća i alata bilo je svakako prisutno i u drugim sferama ljudskog djelovanja. Vjernicama i vjernicima koji su inspiraciju za bavljenje znanošću nalazili u islamu, uvijek je na usnama bila dova: Gospodaru moj, povećaj mi znanje. Zahvaljujem na pozornosti i nadam se da vam je bilo zanimljivo i korisno. Assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu.